Jaj, znala sam da ovaj dan neće biti kako treba. A kako si to znala? Ustala sam na levu nogu i nisu me primili u školu baleta. A otkad si ti sujevjerna? Od onog dana kad nam je crna mačka prešla put. Nakon toga pala sam s bicikla. Ma, sve su to slučajnosti. Sujevjerja ili praznovjerja predstavljaju prazna vjerovanja da se određenim magijskim postupcima može uticati na događaje u budućnosti. Također predstavlja vjerovanje u to da određene boje, životinje, simboli mogu nam donijeti sreću ili pak nesreću. Kad bolje razmislim, u pravu si. Kad devojka uhvati bidermajer koji mlada baca na svadbi, treba da se uda. A ti si ga uhvatila prošle godine, a još se. Tužno, ali istinito.